Želim vam divan dan i naravno sreću. Ovo je jedna jako, jako, jako važna tema o kojoj ću vam pričati i ako to shvatite sada, vi ste riješili, vi ste stvarno riješili jedan veliki problem u svom životu, a on se zove osjećaj nevrijednosti ili osjećaj manje vrijednosti ili nedostatak osjećaja vrijednosti, nešto na tu temu. Dakle, ako ovo shvatite, ja vam garantiram, zato je ovaj video jako, jako, jako važan, ja vam garantiram da ćete se zauvijek riješiti osjećaja da ne vrijedite, da malo vrijedite, da manje vrijedite ili da općenito nemate vrijednost. 100% vam garantiram. A jednostavno je da ne može biti jednostavnije. Ako vam neće biti jasno, kontaktirajte me za neki individualni susret gdje ću vam to još detaljno na vašem primjeru, u vašem životu objasniti jer je važno, a vjerujem da će vam mnogima i sada biti jasno. Ako ne, možda iste sekunde, kroz mjesec dana pogledajte ponovno taj video ili ga pogledajte toliko puta koliko vam treba da vam sjedne do kraja, jer kad vam sjedne, riješili ste se osjećaja manje vrijednosti ili nevrijednosti. Dakle, ovako. Zašto mi u stvari imamo osjećaj da nam nedostaje vrijednost ili da trebamo tražiti vrijednost? Odnosno, zašto mi tražimo vrijednost? Ajmo to tako. Tražimo vrijednost, prvo trebate shvatiti da ne možete naći svoju vrijednost u ničem izvan vas. Ni u ljudima, ni u situacijama, ni u stvarima, ni u novcu, ni u ničemu. Znači, čim ju tražite izvan vas, nema šanse da ju nađete zato što tamo nije. Ali nije čak ni poanta da nema šanse da ju nađete zato što tamo negdje vani nije, jer nije uopće poanta u tome gdje je, nego je poanta u tome da ju tražite. Prestanite ju tražiti. O tom se radi. Prestanite tražiti potvrdu svoje vrijednosti ili svoju vrijednost. Jer samo ono što tražite imate osjećaj da nemate. Ako to ne tražite, vi to imate. Vi to imate. Samo zato što tražite, nemate osjećaj da to imate. A ne može biti da nemate, jer s tim ste rođeni. Sa osjećajem vrijednosti ste rođeni. Sad ću vam i to objasniti, jer i ovo je važno da razumijete zašto. Nas društvo uvjetuje da se uspoređujemo ko je vrijedniji i ko je manje vrijedan. Ali to je uvjetovano s društva, jer nas tako uče i kroz školu, i kroz sportski sustav, i kroz sve. Uvijek se natječemo, uvijek se uspoređujemo i uvijek sebe uspoređujemo s nekim drugim. Znate ono kako se kaže da je trava u susjedovom dvorištu uvijek zelenija. Nije, trava je uvijek ista, ne može biti zelenija. Ne, to je samo stvar perspektive i svjetlosti kakva je, ne može biti zelenija. Dakle, svi mi imamo vrijednost, svi koji smo tu na zemlji imamo vrijednost. Zašto? Jer ne bismo se stvorili da netko nije smatrao da smo vrijedni da tu budemo. Sa svim našim manama i vrlinama, kakvi god da jesmo, mi imamo vrijednost. I savršeni smo dio te cjeline. Da nas nema, ta cjelina ne bi izgledala tako kako sada izgleda. Mi smo dio cjeline i u tome je naša vrijednost. To ću vam objasniti na primjeru puzzle. Jako je važno da to shvatite. Dakle, kad slažete puzzle, znate šta su puzzle? One kartonske sličice koje slažete da dobijete neku sliku. Sad, uopće nije važno koja je puzzla veća, manja, bolja, vrijednija, nije bitno. Jer samo ako, znači, samo kad ih sve složimo zajedno, dobijemo sliku. Ako samo jedna puzzla u toj slici nedostaje, slika nije kompletna. Dakle, samim tim što ste tu, što živite, ste savršeni i tvorite savršenu cjelinu. Razumijete? Imate vrijednost. Imate vrijednost samim tim. I znači, i a kad to spoznate, da imate vrijednost samim tim što ste tu, što ste živi, vi ste to razriješili. Jer onda tu vrijednost nećete više tražiti. Jer znate da ju imate. Nije bitno kako, ne morate ni znat kako. Ali samo znanje da ju imate, znači da ju ne tražite. Ako ju ne tražite, onda ste svjesni da je tu i onda će ju neko prepoznati i vidjeti. Zato što ju vi vidite u sebi. Onda ćete uvijek biti na pravom mjestu u pravo vrijeme sa pravim ljudima. Zato što je vaša vibracija, ne tražim vrijednost jer ju imam. Ne moram znati ni kakvu, ne moram ni razumjeti kakvu. Ali ja ju imam i oni kojima je potrebna, oni će me naći, oni će je osjetiti. Dakle, ne moramo ih mi ni tražiti. Oni će nas pronaći jer oni tu vrijednost traže. Njima ta pazla nedostaje, to što imate vi. I oni to traže. I oni će sve napraviti da to nađu i naći će vas. I u tome je poanta života. Ali razumijete u čemu je poanta života?
da osvijestimo da ne moramo ništa tražiti, ništa ne moramo tražiti, nego samo osvijestiti da smo vrijedni samim tim što živimo. Ne moramo znati ni po čemu ni kako. Vrijedni smo, imamo vrijednost. Kad imamo vrijednost, onda to odsijavamo u našoj vibraciji i onda će svi oni koji to vide naći nas i u tome sve. A sve dok mi mislimo da nismo vrijedni, onda činimo nešto da postanemo. I se dokazujemo na faksu ili na poslu ili obitelji ili u odnosima ili u partnerskim. U svemu se dokazujemo jer stalno hoćemo potvrdu svoje vrijednosti. Samo zato što ju ne osjećamo u sebi. Mislimo da je trebamo zaslužiti ili zaraditi. I to su nam napravili uvjetovanjem, kondicioniranjem. To su nam napravili. Rekli su nam niste vrijedni i počeli su nas, tako da su nas počeli uspoređivati s drugima. I trebaš naći svoju vrijednost, trebaš se potvrditi, trebaš nešto učiniti da se potvrdiš. Ne, jedino što trebaš učiniti je osvijestiti da već imaš vrijednost samim tim što si se rodio. Samim tim što si ovdje imaš vrijednost. Ne moraš znati kako, to nije tvoj, to nije, možeš dobro da znaš, ali ne moraš ni znati. Onaj kojem treba ta vrijednost koju ti imaš, a samo ti ju imaš, jer svako je autentičan, svatko ima samo nešto, samo jedan dio puzzle, taj će to naći. Jer ne može to imati bez tebe. Samo ti to imaš i ako to hoće, on će doći do tebe da to dobije. Kroz bilo koje odnose. I to je jedina istina. Kad to shvatite, zauvijek ste oslobođeni osjećaja nevrijednosti. I zato ovaj video jako važan. Mnogi ga neće razumjeti, ali oni koji ga razumiju, njima će kliknut i pomoći će i drugima da ga razumiju. Vi koji ga razumijete, dijelite ga jer je važan. Vi koji ga ne razumijete, slušajte ga toliko puta dok vam ne klikne u različitim vremenskim razdobljima. U jednom periodu će vam kliknuti. Čim ste sad došli do njega, znači da ste spremni to shvatiti. Ako ne možete odmah, budete kroz neko vrijeme, obećavam vam. Jer ne biste došli slučajno, niko ne može doći slučajno na ovaj video, jer ovaj video je previše vrijedan da ljudi slučajno dođu do njega, jer govori o suštinskim dubokim istinama. Eto, i ako ste došli uopće do tog kanala da to čujete, da ovaj video čujete, znači da to možete. I to je sve. Želim vam divan dan i želim vam sreću. Pozdrav.